imamo brodove katamarane iz 80-ih godina, 2023. uskoro je natječaj i mislim da je cijeloj hrvatskoj javnosti jasno da se takvim katamaranima ne možemo konkurirati. Pazite što se onda još događa, da skratim priču, na istim tim katamaranima, gledajte, to su, s obzirom na broj godina, katamarani koji nemaju uvjete, odnosno brza plovila koji nemaju uvjete kao i ovi novi, s obzirom da znaju da će izgubiti određeni broj linija, ukidaju nam članove posade bez da obavještavaju zapovjednike, bez da čak o tome zna, po meni, kako to siguran sam, možda jedna od najbitnijih karika i osoba u firmi, s obzirom da se radi o brodaru, radi se o čovjeku koji se bavi sa sigurnošću, znači časnik sigurnosti, koji nije bio upoznat sa tim da će se ukidati članove posade. Koliko ovaj prosvjed ne urodi plodom, mi ćemo se okupiti zajedno sa kolegama iz Sindikata pomoraca Hrvatske. Naš sljedeći potez je da idemo u Rijeku ispred upravne zgrade i imamo pravo tražiti svoja ona najbitnija prava, to je nacionalni kolektivni ugovor, plaće pomoraca Jadrolinije, uvjeti života i sigurnost koja je na prvom mjestu. Mislim da to mora javnosti biti jasno. Sam ima jučer dojavu da nas neće biti 20. Nas je ovdje gotovo 100 po ovome što mi je tajnik bivši rekao, gospodin Grbić. To nije mala brojka. Ono što ćemo nastaviti kao strukovni sindikat nakon ovog prosvjeda, ukoliko nam ne uspije, a znamo zašto i zbog čega smo ovdje došli, 10 godina otezanja, potpisivanja nacionalnog kolektivnog ugovora po kojemu pomorci Jadrolinije bi mogli napokon ostvariti nekakva prava. Jučer smo vidjeli imenovanje predsjednika uprave Davida Sopte, ovo govorim ja, Ivan Srzantić, i ne tražim od vas isto to mišljenje. Vidjeli smo prijedlog Vlade Republike Hrvatske da se imenuje za predsjednika uprave gospodin David Sopta. Čovjek, predsjednik uprave, koji, prvi predsjednik uprave koji u svom mandatu nije napravio niti jedan novi brod. Osim što smo dovukli one dvije karampane, tri iz Grčke, ispričavam se medijima na ovim izrazima, a to su naši pomorski izrazi, tako da to morate prihvatiti. Nadzorni odbor ga još nije imenovan. A iz nadzornog odbora jučer javno saznajemo da je to gotova stvar.